Hrvatska ima svjetske prvake i to u futsalu. Titulu najboljih u Kini su ponijeli studenti iz Zagreba. Sjajan uspjeh zaslužuje i doček koji im se priprema. Dobra strana dana i Zorana Čičak-Ulić. Pobjedom protiv Brazila postali su svjetski prvaci. Oni su hrvatski sveučilišni reprezentativci i igraju najbolji futsal na svijetu. Ne mogu reći da smo sa sigurnošću očekivali da ćemo postati svjetski prvaci, ali sigurno je da smo vjerovali u to. Ovi momci su i odložili ispitne rokove i žrtvovali svoje osobno vrijeme i sve na račun ljubavi prema tom sportu. Na prvenstvu u Kini sudjelovalo je 14 timova, a bez obzira na vremensku razliku, utakmice su se gledale i u Hrvatskoj. Mnogi od njih igrači su futsal Dinama. Kad smo gledali to finale na mobitelima, svi pratili, nismo mogli vjerovati da prvo vodimo 1-0, pa 2-0, pa 3-0 protiv jednog Brazila u finalu. Zlato, sreća naših dečki kad su se javili nakon, evo, ko da sam ja osvojio stvarno. Sve do finala na tribinama su i bodrili kolege iz studentskog zbora. Jako smo zapravo ponosni na naše kolege. Hrvatska je uvijek nekako jako dobra u sportu i manje od ovoga možda nismo ni očekivali. Naši prvaci su većinom studenti sveučilišta u Zagrebu. Jako smo ponosni na njih jer uz sve ovo što rade, mnogi od njih igraju i za futsal Dinamo i za neke druge klubove unutar Republike Hrvatske i još stignu zapravo izvršavati svoje studentske obaveze. Na njih je ponosno cijelo Zagrebačko sveučilište. Kažu, veliko je ovo priznanje za studentski sport. Obično kad kažemo studentski sport, mi znamo da je to u Hrvatskoj amaterski sport. U drugim zemljama nije. Dakle, ovo je sjajan uspjeh naših studenata. Doista ne znam s čime bi ovo moglo biti mjerljivo. Inače, u sveučilišnom sportu je nešto što nas krasi, a to je zajedništvo i junačko srce. Izgubili su samo jednu utakmicu u grupnoj fazi i ispisali povijest. Slično bi moglo se dogoditi i dečkima u Njemačkoj. Mislim da će ovi naši svjetski prvaci njima ovaj put snimiti neke poruke podrške, da vide kako se to radi na malom terenu, a onda da pomognu Luki i ostalima na velikom. Za svoje prvake spremaju doček prvo u zračnoj luci, a onda fešta u studentskom domu Stjepan Radić.